U želji da pomogne građanima koji kupuju nekretninu, Erste banka pokrenula je besplatne edukacije za kupnju stana. Na njih se prijavila i Iva, s namjerom da sazna sve što joj može olakšati put do novog stana. Ja sam tu došla u biti zato jer i sama kupujem svoj prvi stan, pa su me u biti zanimali svi koraci koje moram proći prije realizacije samog kredita. Neke stvari koje uopće nisam znala sam tu super naučila. Timovi Erste trening centra i Erste nekretnina besplatne su edukacije održali u Zagrebu, Rijeci, Puli, Splitu i Osijeku. Namjera nam je bila da nas klijenti prepoznaju kao partnere u tako važnoj odluci kao što je kupovina nekretnine, osobito ako se radi o kupnji prve nekretnine. Isto tako nam je jako važno postati dio zajednice koja podiže svijest o financijskoj pismenosti. Na besplatne Erste radionice prijavilo se gotovo 200 zainteresiranih građana, a zbog velikog interesa banka će slične edukacije organizirati i u budućnosti.